Dobrodošli na YouTube kanal Tihi čuvar. Ako ste novi ovdje, ovaj kanal je posvećen istraživanju dublje strane ljudske prirode, psihologiji, filozofiji i svemu što nas čini ljudskima. Ako vam se sviđa ovakav sadržaj, molim vas lajkajte ovaj video, pretplatite se na kanal i pritisnite zvono za obavijesti da ne propustite buduće epizode. Danas ćemo govoriti o jednoj od najutjecajnijih osoba u psihologiji 20. stoljeća, Carlu Gustavu Jungu. Možda ste čuli za pojmove poput kolektivno nesvjesno, arhetipovi ili uvodnik i izvodnik. Sve to dolazi od ovoga fascinantnog švicarskog liječnika duše i psihologa. Jung nije bio samo znanstvenik, bio je istraživač ljudske duše. Čovjek koji je pokušao razumjeti najdublje slojeve ljudske duševnosti. Njegovi uvidi i danas oblikuju način kako razumijevamo sebe i druge, a njegove ideje nalazimo u svemu, od filmova do knjiga o samopomoći. Ostanite s nama kroz sljedećih 10 minuta i otkrit ćete zašto je Jung još uvijek toliko važan i relevantan. Carl Gustav Jung rođen je 26. srpnja 1875. godine u Kesvilu u Švicarskoj, u malom selu na obali Bodenskog jezera. Odrastao je u duboko religijskoj obitelji, otac mu je bio seoski župnik, a majka je često govorila o duhovima i nadprirodnim pojavama koje je navodno viđala. Ova neobična kombinacija kršćanske pobožnosti i mistike obilježit će Jungov cijeli život. Već kao dijete Jung je bio neobičan, imao je žive snove i vizije koje su ga duboko uznemirile i prestrašile. U jednom od najpoznatijih snova vidio je ogromnu falus poput kolonu koja je izlazila iz zemlje, san koji će kasnije tumačiti kao rani susret s arhetipom. Osjećao se drugačije od ostale djece i često je provodio vrijeme sam, gradio je male gradove od kamenja i razmišljao o velikim pitanjima života i smrti. Studirao je medicinu na sveučilištu u Baselu, a kasnije se specijalizirao za duševne bolesti na sveučilištu u Cirihu. Njegova doktorska rasprava bila je o psihologiji i bolestima takozvanog okultna pojava. Već tada pokazuje duboki interes za ono što se nalazi izvan uobičajenih granica znanosti i medicine. Jung je svoju karijeru započeo kao liječnik u psihijatrijskoj bolnici Burghölzli u Cirihu, jednoj od najnaprednijih ustanova tog vremena. Tu je radio s najtežim slučajevima, s ljudima koji su gubili dodir sa stvarnošću, s schizofrenijskim bolesnicima koji su govorili o stvarima koje drugi nisu razumjeli. Dok su drugi liječnici te ljude smatrali jednostavno ludima, Jung je slušao njihove priče s velikim zanimanjem. Shvatio je da u njihovim prividinim besmislicama postoji dublji smisao, da njihovi simptomi govore o nečem važnom. Razvio je čuveni test asocijacije riječi, pokazivao je bolesnicima riječi i mjerio koliko im je vremena trebalo da odgovore. Tako je otkrio da emocijalno nabijene teme stvaraju komplekse, skupine povezanih misli i osjećaja. Ovaj rad doveo ga je do važnog uvida. Ludilo nije potpuno odvojeno od normalnosti. Mi svi nosimo u sebi iste arhetipne slike i obrazce koji se kod duševno oboljelih ljudi samo jače izražavaju. Godine 1907. Jung šalje svoj rad Sigmundu Freudu, utemeljitelju psihoanalize. Freud je oduševljen mladim švicarskim liječnikom i poziva ga u Beč. Njihov prvi susret traje 13 sati neprekidnog razgovora. Freud vidi u Jungu svog duhovnog sina i nasljednika, naziva ga svojim krunijskim princem i nadao se da će Jung proširiti psihoanalizu izvan granica židovskih krugova u Beču. Sljedećih 6 godina intenzivno surađuju. Jung postaje prvi predsjednik Međunarodnog psihoanalitskog udruženja. Putuju zajedno po Americi gdje drže predavanja. Freud je Jungu bio poput oca kojega nikad nije imao, a Jung Freudu poput sina kojega je uvijek želio. Međutim, njihov odnos postupno se zahlađuje. Jung ne može prihvatiti Freudovu ideju da je spolnost glavni pokretač svega ljudskog ponašanja. Za Junga ljudska duša je mnogo složenija i bogata, pokretaju je i duhovne potrebe, kreativnost, potraga za smislom života, religijski osjećaj. Kada je Jung počeo pisati o duhovnosti i religiji kao pozitivnim silama, Freud ga je opomenuo.
Obećajte mi da se nikad nećete odreći teorije spolnosti. To je najvažnije. Vidite, moramo od nje napraviti dogmu, nepokolebljiv bastion. Jung je odgovorio, bastion protiv čega? Protiv crnog blata okultizma, i rekao je Freud. Ali Jung nije mogao obećati takvo što za njega je duhovnost bila jednako stvarna kao i spolnost. Hjutna 33. godine dolazi do konačnog raskida. Jung objavljuje Transformacije i simboli libida, gdje se otveno suprotstavi Freudovim idejama. Freud to doživljava kao izdaju, a Jung gubi sve svoje prijatelje iz psihoanalitskog pokreta. Ovaj raskid dovodi Junga u duboku osobnu krizu koja će trajati gotovo 6 godina. Ima osjećaj da se njegovi vanjski svijet raspada, a ujedno ga počinje preplavljivati bogatstvo unutarnjih slika i vizija. Počinje voditi dnevnik svojih snova i fantazija, kasnije će taj dnevnik nazvati Crvena knjiga i postaće to jedan od najvažnijih dokumenata u povijesti psihologije. Iz te krize Jung izvlači svoje najvažnije ideje. Kolektivno nesvjesno, Jung vjeruje da osim osobnog nesvjesnog, naša potisnuta iskustva, postoji i kolektivno nesvjesno koje dijele svi ljudi. To je svojevrsna duševna baština čovječanstva, naslijeđeni sadržaj koji se prenose kroz naraštaje poput instinkata, ali na duševnoj razini. Ovo kolektivno nesvjesno objašnjava zašto se isti simboli i teme pojavljuju u mitovima svih naroda. Arhetipovi to su univerzalni obrazci ili slike koje se ponavljaju kroz sve kulture i epohe. Jung prepoznaje nekoliko osnovnih arhetipova: majka, slika skrbljenja, plodnosti, ali i proždiranja otac, autoritet, mudrost, zakon, heroj, onaj koji se suočava s preprekama i mijenja svijet. Mudrac, vodič, učitelj, onaj koji zna, sjena, ono što ne želimo biti, naša tamna strana, anima i animus, ženska strana muškarca i muška strana žene, tipovi osobnosti. Jung uvodi razliku između uvodnika, introvertni tipovi, koji energiju crpe iz unutarnjeg svijeta, i izvodnika, ekstrovertni tipovi, koji energiju crpe iz vanjskog svijeta. Također razlikuje 4 osnovna načina doživljavanja svijeta: mišljenje, osjećanje, osjet i intuiciju. Individuacija, Jungov naziv za proces postajanja cjelovite osobe. Cilj nije biti savršen, već integrirati sve dijelove svoje osobnosti, i dobre i loše, i svjesne i nesvjesne. Jung kaže, bolje je biti cjelovit nego savršen. Persona i sjena, persona je maska koju nosimo u društvu, onaj dio sebe koji pokazujemo drugima. Sjena je suprotnost, dio naše osobnosti koji potiskujemo i ne želimo priznati. Jung smatra da moramo prihvatiti svoju sjenu da bismo postali cjeloviti. Ne postajemo prosvjećeni tako što si prikazujemo svjetla lica, već tako što učinimo tamu svjesnom. Za razliku od Freuda, koji je snove smatrao kraljevskim putem do nesvjesnog, Jung ima drugačiji pristup. Ne vjeruje da snovi skrivaju želje. On misli da snovi otkrivaju. Snovi su prirodna funkcija duše koja nam pomaže održati ravnotežu. Jung preporučuje da ne tražimo univerzalne simbole, već da svaki čovjek otkrije što određeni simboli znače baš njemu. Ono što je u snu važno nije što predstavlja, već kako nas čini da se osjećamo. Jung je vodio dnevnik svojih snova više od 50 godina i smatrao je da su mu snovi bili njegovi najbolji učitelji. Za razliku od Freuda, koji je religiju smatrao općom obsesivnom neurozom, Jung vidi duhovnost kao temeljnu ljudsku potrebu. Proučava mitologije, religije i okultne tradicije različitih kultura, tražeći univerzalne obrazce koji se ponavljaju. Jung vjeruje da simboli nisu samo načini izražavanja, već živi nositelji značenja koji mogu preobraziti našu dušu. Posebno ga zanimaju alkemijski simboli koje tumači kao opise duševnih procesa preobrazbe. Alkemičari nisu stvarno tražili način da bakar pretvoriti u zlato, već su tražili način da svoju dušu preobraze u nešto vrijednije. Jung također proučava istočne tradicije, zen budizam, hinduizam, taoizam, i otkriva da su istočni mudri tisućljećima govorili o onim istim procesima koje on opisuje svojom psihologijom. Jung razvija tehniku koju naziva aktivna imaginacija, svjesno komuniciranje s vlastitim nesvjesnim sadržajima. Preporučuje ljudima da se opuste,
Pustite da se slike same pojave u njihovoj mašti i onda s tim slikama razgovaraju kao s pravim osobama. Sam Jung je pomoću ove tehnike razgovarao s likovima iz svojih snova i fantazija. Tako je sreo mudrog starca kojega je nazvao Filemon. Filemon mu je poučavatelj koji mu objašnjava tajne duše. Jung nas uči da život nije problem koji treba riješiti, već tajna koju treba proživjeti. I možda je upravo u tome njegova najveća poruka. Da pristanemo biti ljudski sa svim našim proturječima, sjenama i svjetlom. To je sve za današnji video. Ako vam se svidio, ne zaboravite lajkati i pretplatiti se na kanal Tihi čuvar. U komentarima mi napišite jeste li više uvodnik ili izvodnik i koji vas Jungov koncept najviše zanima. Čitam sve komentare i odgovaram. Vidimo se u sljedećem videu gdje ćemo istražiti još jednu fascinantnu osobu iz svijeta psihologije. Doviđenja.